Prema planu proizvodnje za ovogodišnju proljetnu sjetvu u Županiji Posavskoj sojom će biti zasijano oko 4500, a kukuruzom oko 3000 hektara obradivih površina. Jedan od većih proizvođača je predsjednik Županijskog saveza udruga poljoprivrednika Vidan Grgić, na čijim površinama je zasijano 100 hektara navedenih kultura. Imamo problema malo sa vlagom, mekana je zemlja, mekana je, ne može se odraditi, što se kaže, iz cuga, nego se mora brazda iz tanjura pa da osuši, pa tek onda ići ponovo i tako to nam malo stvara probleme. A ovo ostalo za sad ide po nekom rasporedu kako bi trebalo. Troškovi sjetve znatno su uvećani u odnosu na protekle godine, a najviše su primjetni kod gnojiva. Gnojivo, znači koje je bilo šljeperkana u ova doba nekih 12-13 tisuća maraka, sad je to 40, čak se penjalo i do 50 tisuća maraka. Zatim gorivo isto strahovito ošlo gore, znači prošle godine je bila neka cijena od marku 80 u veleprodaji što smo nabavljali, a sad je 3,14, znači to je velika razlika. E sad dobili smo nekakvu pomoć što se tiče goriva, jedna grupa, prva grupa ta koja je ažurirala podatke do 23. dobila je gorivo. Imamo obećanje da će i ova druga grupa koja je poslije 23. ažurirala podatke da će dobiti ostatak goriva. Tu je dosta ovih velikih proizvođača koji imaju po 5, 6, 7, 8 tisuća litara. Ali evo, mi smo, hvala Bogu, uspjeli smo dobiti kredit pa ćemo uspjeti završiti sjetvu, a da nismo, ne bi sigurno uspjeli završiti. Kako bi se pomoglo poljoprivrednicima, ove godine je uvedena i nova mjera u županijskim novčanim potporama. Sufinanciranje jesenje sjetve 2021. i proljetne sjetve 2022. u biljnoj proizvodnji, za koje je predviđeno 800 tisuća maraka za tekuću godinu. Iznosi po kulturama su uvećani i u federalnom programu novčanih potpora. Novi program za poticanje sredstva su malo povećana, što se tiče pšenice, sa 590 na 750 i soje sa 450 na 520, to je ono što nas zanima, ima još neki proizvodnje su povećane. Pa ćemo vidjeti na kraju kako će to sve ispast, ovisno o cijeni pšenice, možemo mi dobivati ne znam koliko, ako bude otkupna cijena pšenice mala, nama to neće ništa značiti. A ako bude veća otkupna cijena, znači da ćemo se, ajmo reći, i mi naći u svemu tome. Ukoliko vremenski uvjeti dozvole, sjetva bi trebala biti završena do kraja tjedna.